Iako većina hrvatskih umirovljenika jedva sastavlja kraj s krajem i gotovo magičarskim trikovima preživljava od mirovine do mirovine, ima i onih koji su ipak imali sreće i u trećoj životnoj dobi ubiru plodove svojega rada. Veća mirovina ili nekretnina u vlasništvu ostavlja im veću mogućnost izbora. Jedna od njih je možda i zbrinuto stanovanje u prilagođenom naselju. Početkom ljeta u Ivanić-Gradu počinje gradnja prvog naselja za starije osobe u Hrvatskoj. Zamišljeno je kao spoj moderne gradnje i prirode. Sve prilagođeno osobama treće životne. Onda vam je ta pomoć osigurana u samom naselju. Koji su to servisi? Kroz centar za pomoć i njegu. Naime, predviđamo da će taj centar za pomoć i njegu sadržavati niz oblika. Dakle, od one osnovne kućne njege, dakle još uvijek ste u svom vlastitom stanu, ali možete koristiti razne oblike pomoći u stanu. Od spremanja, čišćenja, glačanja, pranja, održavanja osobne higijene, plaćanja računa i niz drugih usluga. Isto tako, u samom tom svom stanu moći ćete koristiti i usluge medicinske, dakle zdravstvene njege. Na primjer, fizikalna terapija. Imat ćemo fizioterapeute koji će pružati naravno usluge da bi što duže čovjek ostao vitalan i samostalan. Zatim, kroničari će biti zbrinuti na način da će se redovno moći kontrolirati kroz patronažu koja će također biti u naselju. Kontroliranje tlaka, šećera, naravno znamo da kroničari moraju pratiti svoje zdravstveno stanje svakodnevno da bi na vrijeme reagirali ako je nešto alarmantno. Moram naglasiti da taj oblik zdravstvene njege, medicinske njege, naravno pružat će se u sustavu HZZO-a. Dakle, sam htjela pitati, tko će to sve skupa platiti? Onaj dio što inače imamo pravo, naravno koristit će se i ovdje preko HZZO-a. Međutim, kao što znamo da je dosta tih ovlasti njihovih, odnosno tih usluga skresano, a participira se djelomično, pretpostavljam da će se i ovdje morati, ali isto tako moram naglasiti da će masa tih usluga ovdje biti puno povoljnije što se cijene tiče. Naime, sve je to tu na licu mjesta, sve su to već naši članovi, naši stanari, dakle oni će određene povlastice imati u korištenju tih usluga. Nadam se da isto tako moram reći kad već ni te usluge nisu dovoljne. Dakle, kad više ne možete u svom stanu funkcionirati, opet ne morate nikuda ići. Tu će biti i stacionar. Stacionar klasični koji će pružati jedan kvalitetan život do kraja. Koliko je ta skrb, gospodine Vujić, i tako planirani uvjeti stanovanja utjecalo na cijenu kvadrata? Pa upravo tu i je razlika se dogodila. Mi kad nekom kažemo, ja naprosto izbjegavam reći cijenu, neko me pita koliko će to koštati, onda kad kaže se iznos, onda veli na ovaj prodaje to po toj i toj cijeni. Da, upravo ta razlika, to što čovjek dobije, tamo je to. Smatramo da čovjek kad je na kraju života može si dati nešto za sebe, ako ikako može. Ako ne on, pomognu mu djeca. Mi smo čak razradili 3 načina dolaska do tog stana. Prvi način je najjednostavniji. Uzmete kredit, novac, kupite. Stariji ljudi obično ne dobiju kredit, nemaju novca, ne hoda. Drugi, jedna stvar je dosta dobro riješena u našoj zemlji kraj cijelog niza malo loših, je riješeno da mnogi ljudi imaju vlastiti stan. Vi ako negdje u Zagrebu ili negdje u blizini Zagreba prodate svoj stan od 60 kvadrata i kupite naš koji je opet jeftiniji i u apsolutnom iznosu od ovog što ćete prodati u Zagrebu, znači kupite manji, vama će ostati određena količina novca, možda za život ili za dopunu života ili za neku treću stvar koju vi trebate. I treća stvar, ako imate atraktivan stan, imate obitelj, djecu, želite nekom ostaviti, sve je to prekrasno. Ako nema nekakve ušteđevine, draga djeco, otiđite u banku, dignite za svog starčića kredit, kupite i onako to poslije vama ostaje. Niko to ne nosi, nego je vlasništvo onoga tko ima, odnosno njegovih nasljednika. Da, to sam baš htjela pitati. Taj stan u naselju Zlatna dob je vlasništvo stanara. Postoji li mogućnost da za jedno 15 godina to postane studentsko naselje? Pa gledajte, mi nemamo problema sa mladima i sa starima.
U svijetu su poznate već simbioze mladih, srednje mladih, starijih i tako dalje. Tako da postoji mogućnost da neki mladi kupe neki stan. Ako imaju dijete, neka baka će vrlo rado to dijete pričuvati. Vani se to čak zove surogat baka. Znači ona ima svoj ispunjeni život, mladi imaju riješene probleme. I čitav niz programa u koji bi nas sad daleko odvelo da u ovoj emisiji ih elaboriramo, mi imamo predviđene za ljude koji žele svjesno i kvalitetno živjeti. Davanje sebe drugome i pomaganje je samo jedna od tih stvari, a onaj koji ima tu sreću da je osjetio da je dio sebe dao nekom drugom, zna koliko to vrijedi i to je možda čak daleko više nego što će možda nekakvom i novčano biti obeštećena ta baka koja će neko dijete pričuvati. Jedno to zajedništvo, jedna humanost koju želimo u našem naselju probiti. Upravo u doba kada neoliberalizam, odnosno kapital koji je zavladao svijetom, ruši sve moralne principe, mi pokušavamo u ovom jednom nukleusu pokušati oživiti nešto što je još ostalo u mnogim ljudima. Jer vi kad sa ljudima razgovarate, onda samo pitaju, a gdje ima to, gdje ima to? Ja kažem, sačekajte, ako sve nastavi, samo da nešto se loše ne dogodi, u drugoj polovini ove godine počet ćemo graditi, iduće godine ćemo završiti, a onda nas pozovite pa pitajte šta smo napravili, ako treba da se ovdje sramotimo i crvenimo ili da kažemo napravili smo nešto. Nadam se da se nećete sramotiti i crveniti. Mi ćemo svakako pratiti ovaj projekt jer uistinu je to jedna mogućnost više za odabir. Rekla sam i na početku, to je za one osobe koji si to na neki način mogu priuštiti. Ono što sam čitala u vašim materijalima je da je prema istraživanjima koje je tamo navedeno, najvažnije za osobe treće životne dobi po njihovim odgovorima je da što duže žive u vlastitom stanu s mogućnošću društvenog suživota, ali uz održavanje samostalnosti, dostojanstva, neovisnosti i osobnih navika. Oni uvijek žele živjeti u nekoj manjoj zajednici, da im se pomoć pruža onoliko koliko im je to nužno. To je istraživanje provedeno u Njemačkoj. Je li u Hrvatskoj provedeno takvo istraživanje? Ima li podataka o tome? Pa mislim da službeno nije provedeno, barem ja nisam upoznata s tim. Međutim, iz svog radnog iskustva mogu nešto na tu temu reći na način da ljudi uistinu kada dođu u situaciju da moraju napustiti vlastiti dom, da ih treba negdje zbrinuti, vrlo nerado to rade. Naime, jako teško se odlučuju. Često puta, znate, ipak smo mi, imamo i malo onu tradiciju, često puta je ljude sramota napustiti vlastitu kuću. To je često puta razlog zašto ne žele ići. Ako imaju djecu, pa kako ću ja sad ići u dom, a moja djeca su tu koja mogu brinuti o meni. Sljedeći razlog je boje se nepoznatog. Ne znaju šta ih tamo očekuje. Idu u neku neizvjesnost. Zatim, jedan od razloga je oni gube svoje prijatelje, svoje navike, svoje običaje, način življenja. Isto tako, jednostavno, teško se prilagođavaju. To su već ljudi po odmakloj životnoj dobi koji teže mijenjaju i svoje navike i svoj način života i prihvaćaju nešto novo. Međutim, dok su u ustanovi, vrlo teško se neki, pa čak i za cijeli život ne prilagode. I umru, a da nisu prihvatili. A posebno ako je to netko drugi umjesto njih odlučio, ako nisu sami odlučili da idu na smještaj. Međutim, ovdje oni zadržavaju u biti svoju privatnost, svoju samostalnost, svoju neovisnost. Oni su i dalje u svom stanu. Oni mogu pozivati svoje prijatelje, oni se mogu dalje s njima družiti. Oni mogu živjeti opet svoj način života koji su do tada imali. Dok god to njima njihovo psihofizičko stanje dozvoljava. I to uistinu u stanu koji je prilagođen svim uvjetima, svim bolestima koji neminovno moraju doći. Žalost, vrijeme nam istječe, ali pratit ćemo svakako ćemo pratiti rad. Polagat ćemo kamen temeljac, zato da vidimo kako nasilje napreduje. Gospodine Vujić, izvolite još kratko. Ja bih za kraj želio reći iz ove cijele priče, sad mi još palo nešto što jako bi želio naglasiti, a i vani se o tome vodi velika briga. Što ranije doći u takovo naselje, što ranije čovjek počne u njemu živjeti, kvalitetnije će živjeti. Svi kažu, ja sam još dovoljno mlad, neću tamo. Ne, poslije je prekasno, ne možeš se navikniti, ne možeš doći.
Prema tome, ljudi, nemojte gledati ako imate 40 ili 50 godina, dođite i takovi. A sve informacije možete dobiti u našoj stručnoj službi. Ja ću vam reći broj 66 07582 ili na internet stranici zlatna-dob.hr. A čak i ako ukucate... Objavljivali smo već sve. Odlično. Najljepše vam hvala na razgovoru. Vidimo se ponovno. Hvala. Hvala i vama.